Do sada smo naš instrument koristili za mjerenje jednosmjernih napona i struja, kao i temperature. Hajde da vidimo kako ćemo mjeriti otpornost koristeći isti ovaj instrument, s obzirom da se radi o multimetru. Pa uključit ćemo ovdje, pošto u ovom položaju, osim mjerenja otpornosti, imamo indikaciju kratkog spoja. Između tih funkcija mijenjat ćemo tasterom Select. Sada je već izabrana mjerenje otpornosti i ovdje stoji Auto, što nam govori da će uređaj automatski prilagođavati opseg našem konkretnom mjerenju. Ovdje desno na protobordu imam pripremljena 4 otpornika, posložena od najmanje otpornosti ka najvećoj, već po bojama, a i o tome ćemo pričati u nekoj od narednih epizoda. Vidim da je ovaj otpornik otpornosti 100 ohma, ovaj je 1 kilo, a ovdje imamo otpornike od po 10 kilo, odnosno 100 kilo, ovaj ovdje žuti. Za mjerenje otpornosti sonde su u istoj konfiguraciji kao za mjerenje napona, pa da pokažemo kako će izgledati izmjerene otpornosti ovih otpornika. Spajamo sonde tako što dodirujemo obje nožice otpornika i ovdje vidimo sada 100 ohma. Sljedeći otpornik bi trebalo da je 1 kilo i sada već vidimo kako se opseg automatski prilagođava na uređaju i mjerimo 987 ohma, što je dovoljno blizu 1 kilo. Sljedeća otpornost je bliska 10 kilo, evo 9,9 kilo, i konačno imamo nešto što bi trebalo da bude blisko 100 kilo, evo 98,8.